Mlada nizozemska konzervativka Eva Vlaardingen-Broek gostovala je u Zagrebu gdje je sudjelovala na konferenciji Današnji izazov konzervativizma u organizaciji Centra za obnovu kulture. Eva Vlaardingen-Broek rođena je 1996. godine u kršćanskoj obitelji. Majka joj je katolkinja, a otac je bio protestant. Eva se vrlo mlada, kao studentica prava, počela susretati s odbacivanjem i ponižavanjem, jer nije dijelila mišljenje većine. 2016. godine pridružila se konzervativnoj stranci Forum za demokraciju, a 2020. napustila je stranku i posvetila se publicizmu i javnim nastupima. Nakon što je počela upozoravati na opasnost modernog feminizma kao i politike masovnog useljavanja, Evu su nizozemski mediji proglasili pravim oličenjem radikalne desnice, javno osuđujući njena stajališta. Iako na početku svog životnog puta sa snovima o karijeri na području prava, Eva je doživjela javno ismijavanje, osude i odbacivanje društva, te je tako shvatila da su joj se mnoga vrata počela zatvarati. Kako je rekla, sa svim time se mogla nositi, no s dolaskom pandemije nešto se dodatno u njoj pokrenulo, osjetivši kako je sada i pred zakonskim ograničenjima koja su ju diskriminirala. Odnosi u društvu koji su namjerno poduprli marginaliziranje i osuđivanje osoba koje se primjerice nisu cijepile, te koji su unosili silne podjele i nasilno ponašanje, za Evu su bile jasan znak da je ovo vrijeme u kojem imamo jasnu borbu dobra i zla. Kao osoba koja se bavi pravom i politikom i koja je bitna istina, koja želi ljudima posvijestiti koja su ispravna moralna načela, shvatila sam da ne mogu dovoljno dobro argumentirati ono o čemu govorim ako ljudima ne kažem koji su to moralni temelji stavova o kojima pričam. A ti temelji istine, i ne samo temelji, nego sama istina, iako sam ga neko vrijeme i ja sama zanemarivala, jest sam Isus Krist. I kada to shvatite i znate, a tijekom pandemije mi je to posve postalo jasno, više nema povratka i ne možete ga sakriti iz svog političkog istupanja. Ali to je vrlo nepopularan način u zapadnoj Europi, pa sam, nakon što su me prozvali rasistkinjom, nacisticom, fašistkinjom, sprdali se imenom Nazi Barbie i svih ostalih ponižavajućih imena koje su mi dali, nakon ovoga postala i kršćanska fundamentalistica. Prvi svoj politički govor nakon te odluke Eva je imala na konferenciji o kršćanstvu i budućnosti zapadnog društva pod nazivom Odbacimo globalizam i slavimo Boga. Pojašnjavajući drugim panelistima kako joj je otac protestanta, majka katolkinja, shvatila je da ona sama još nije stala uz Kristovu crkvu, te da ne može tako više migoljiti kroz život. Nakon što je otac pokazao video u kojem dr. Peter Kreeft objašnjava 7 razloga zašto bi svatko trebao biti katolik, Eva je shvatila da niti s protestantskog stajališta nema nikakvih argumenata protiv tih tvrdnji. Posebno je se dojmio govor o stvarnoj Isusovoj nazočnosti u Euharistiji. Tada je shvatila da nikada prije nije o tome na taj način razmišljala. Nekoliko mjeseci kasnije s majkom je otišla na svetu misu. Za vrijeme pričasti osjetila je da želi biti dio te svete mise, da želi primiti tijelo Kristovo koje je bilo tamo, nudilo joj se, ali samo ako je ona spremna i ako ga ona prima. Tada je odlučila, postaće katolkinja. U travnju ove godine Eva Vlaardingen-Broek zajedno sa svojim ocem obratila se na katoličanstvo. Iako sam katolkinja tek 3 mjeseca i još mnogo toga imam za naučiti, ali mogu mirno reći da u svom srcu u potpunosti osjećam da je ovo najbolja odluka u mom životu do sada. I obećala sam samoj sebi da više nikada u svom životu neću u svojim političkim govorima skrivati i zanemarivati Isusa, uvijek ću ga priznavati. Poruku koju Eva nosi sa sobom gdje god išla i pred kime god govorila je da kao vjernici imamo dužnost govoriti o svojoj vjeri, navještati Isusa Krista, jer smo u dubokom ratu dobra i zla. Posebno u zapadnoj Europi i Americi, u društvima u kojima zlo, doslovno, kako kaže, pleše po stolu i gdje zbog bezbožničke klime mladi propadaju u praznini beznača slijedeći krive bogove. Amen.